kada spominjemo Erdogana, što mislite, je li on iz tog islamskog, muslimanskog svijeta glavni tu igrač, ili je to ipak možda Saudijska Arabija i njihov kraj, jer u posljednje vrijeme imamo priču kako i tamo unutar islamskog svijeta postoji jedan sukob na relaciji Iran, Saudijska Arabija, odnosno Turska. Ko je glavni financijer i pobornik tog vehavizma? Nije vahabizam, nije problem BH, vahabizam je daleko širi problem, vahabizam i ostalo. Inače, vidite, kad bih rekao gdje je vahabizam nastao, da bi se mi začeli u jednom islamskom zemlji, nego je nastao u Velikoj Britaniji. Toliko što kaže, tako se ostalo. Dakle, uvijek imate ekstremizam koji su operatori nekih svjetskih moći koji mogu uvijek igrati na neko, na neko novaj karticijeta. Kada se vratimo sada... Saudijsko Arabije. Dakle, ovako, problem islamskog svijeta. Inače, je danas, mi živimo bipolarni svijet, iako je nakon pada bipolarni svijet, vojne podjele svijeta, 89. godine Berlinskog zida, Amerika sebe smatrala pobjednikom, što i jeste, i da će 21. stoljeće biti američko stoljeće, dakle, jednopolarni svijet. Međutim, to se nije ostvarilo, bar u prvom ovih 15 godina 21. stoljeća. Danas mi živimo, a to htio ili ne htio neko priznat, ali živimo ne jednopolarni, nego višepolarni svijet, što stavili na ravnoteže kao čovjek koji se bavi geostrategijom, politikom, smatram bolji, poželjnijim rješenjem. Pa imate jedan vodeć od Sjedinjenih Američkih Država i anglosaksonski svijet, Europa tu ne predstavlja ništa. Drugi je pol, je Rusija pod Putinom, koja se digla i spetala. Treći pol Kina, četvrti pol je koji se budi sa dio Latinska Amerika, sa Brazil, sa vodećom zemljom 200 milijuna, koji je odmah suprotan pol u susjedstvu Sjedinjenih Američkih Država. I ovo čemu ste vi rekli, islamski svijet, ali islamski svijet ima svoju moć, ali ima jedan veliki problem što ima vodeću zemlju. I uvijek je unutar to odgovor na vaše pitanje, odgovor na vaše zemlje, ko će biti vodeća zemlje, pa jedno vrijeme to pokušao biti Egipat, pa su ga srušili, Egipat, počeši od ovoga Nasera, pa dalje, Mubarak je bio kraj te priče, pa onda Saudijska Arabija ne može, pa onda je Turska ta sama koja je imala imperij, pa nekako ima najveću mogućnost da ostvari tu svoju cilj, zato je napisana ova strategija. Spomenuli ste Iran, ali morate znati glavni problem islamskog svijeta, to je podjela na sunite i šijite. Šijitska zemlja je Iran, preko 60% šijita je u Iraku, suniti vladaju u Saudijskoj Arabiji, sunijske manjine vladaju na ostalim, recimo Katarim i ovim ostalima državima islamskog svijeta. Prema tome, taj jedan sukob koji je vrlo, vrlo, vrlo bitan za razumijevanje. Prema tome, dugo će još vremena proći da se stvori jedna islamska, jer oni nisu homogena koja ima, poglavito ovaj sad element koji je namjerno proizveden, educiran, vahabizam, koji se sada ima odjeka ovdje i u Bosni i Hercegovini, koji služi kao operator da se s jedne strane sad malo, ajde, nemojte mi misliti ovo kao simpatije na islamski svijet, nego pokušamo hladno razmišljati kao geostrateg, kao političar, kod nas nema navijanja, je, koji oni čak ne razumijevaju o čemu sada govorim, je stvoren da on prikaže cijelokupni islamski svijet ili sljedbenike monoteističke vjere, sljedbenike proroka Muhameda, kao krajnje ekstremne koji treba uništiti, jer oni smatraju, ti koji vode igru, da su oni sad kršćanski svijet dobrano dotukli i sad treba prijeći na islamski svijet, a to je najbolje se tuče sa vlastnim stvaranjem ekstremizma, vlastnim njihovim okružju redovima, i to treba gledati i u Bosni i Hercegovini. Ja osobno smatram da nikakav muslimanski ekstremizam ne prijeti nacionalnoj sigurnosti države Hrvatskoj, koliko god to neko bilo. Mislim da će taj ekstremizam najviše štetiti upravo islamskome svijetu, islamskome, i mislim da su ovi muslimani u Bosni i Hercegovini vjerovani s demotonističke vjere i trebaju zadržati svoju vjeru bez obzira na povijesne okolnosti, ali oni moraju se
kako bi rekao, ponašati u onim pravilima igre koja je to zapadna civilizacija u kojoj mjestu imaju pravila igre. Oni ne, civilizacijski ne pripadaju, osim ko vjera, vjera nije samo jedna odrednica civilizacije, tamo gdje oni žele sebe odvesti, mislim da to u ovom trenutku nije dobro za njih sami. Da bi oni ta prebrojavanje glasova, odnosno brojnost, da oni hoće majorizirati ostala, a poglavito Hrvate, jer oni protiv Srba nije, jer oni imaju kompleks Srba, jer su Srbi u ovom ratu koji je bio, imaju od njih, i onda su tražili pa čak i kompenzaciju operacijama, sjetimo se samo operacije Neretva 93, gdje su htjeli prodrati dolinu Neretva do ovoga, htjeli na račun Hrvata, zato jer mi Hrvati smo, ipak imamo jednu drugčije kodekse morala, odnosno etike, bolje ispravnije rečeno. Prema tome, ja mislim u ovome trenutku, kada se gledajući ovako, da bi u strategiji, dugoročno gledajući, strateški interes muslimana ili oni kako sebe zovu Bošnjaka u Bosni i Hercegovini, da oni su ti bili glavni koji trebaju štititi Hrvate u Bosni i Hercegovini sa Hrvatiji, a ne ići na ovako diskriminaciji što oni vrlo primitivno rade. Dakle, oni su promijeniti smjer kretanja. Tako je, apsolutno, oni trebaju, oni štite Hrvate radi sebe, jer će biti, ja, svi ćemo skupa, svi će Hrvati i konačnici i Srbi biti, da, i, Bosna, i onda će tek tada Bosna i Hercegovina biti država sva tri naroda, koliko svak ti naroda, bez obzira na brojnost, jednako se osjećao sigurno da ostala dva naroda štiti interese drugog. We'll be right back.